Lokomotiva i Osijek odigrali su posljednji susret 8. kola Hrvatski Telekom prve lige i zaključili dakle, to aktualno kolo. Jedni i drugi su nakon reprezentativne stanke tražili prekid negativnog niza jer su te zadnje utakmice koje su odigrali pred reprezentativnu stanku ubilježili po dva poraza. Što se tiče domaćeg sastava, Silvija Čabrajan imao na raspolaganju Maleša, Petraka i Tucija zbog ozljeda. Na drugoj strani Nenad Bjelica je bio bez Lasla Kleinheschlera, Brleka, Ercega i Ndokita. Počelo je dosta mirno, nije se puno toga događalo, Osijek je imao inicijativu i posjed, međutim sve tamo do 38. minute gotovo da i nije bilo prigoda. Tada griješi Mersina je koji je u ranoj fazi utakmice zamijenio ozlijeđenog Dehasa, pokušao je vratiti loptu Nevistiću. Ukrao je to Ramon Mjerez, međutim najbolji strijelac Hrvatski Telekom prve lige prošle sezone. Nije uspio slaviti Nevistića, Nevistić je obranio taj njegov pokušaj. U 41. minuti slobodni udarac za nogometaše Osijeka. Nevistić je to kratko odbio, međutim Fiolić nakon toga tuče visoko preko gola. Još samo jedna prigoda u 44. minuti. Ovoga puta pokušao je Damjan Bohar, međutim Soldo se ispriječio lopti na putu prema golu. U drugom poluvremenu Lokomotiva je krenula nešto agresivnije, nešto otvorenije, međutim nisu uspjevali naći put do vrata Ivušića. Počeo je opet opasni Osijek u 50. minuti, Škorić tuče glavom, Nevistić to brani. 20. minuta ništa se nije događalo, a onda su domaći protiv, kako volimo reći, momentuma igre došli do vodstva. Cipetić je bacio loptu iz auta, Nejašmić je pokušao izbaciti, ali je samo proslijedio iza svojih leđa, gdje ju je dočekao Dabro i škaricama onako poluvolejem pogodio za vodstvo domaće momčadi. Osijek se dodatno našao u problemima u 75. minuti kada je Fiolić sapleo Miličevića, bio je to njegov drugi žuti i automatski crveni karton. Osječani su dakle ostali sa čovjekom manje na travnjaku, a do kraja susreta je bilo još samo 15 minuta. U 81. minuti još jedna prigoda za Lokomotivu. Soldo je dočekao ubacivanje, tukao glavom na drugoj vratnici, no otišlo je to pored gola. U 88. minuti svoj udarac okušao je Bočkaj. Naravno, riječ je bila o prekidu. Lopta je fijuknula pored desne vratnice, netko ju je iz obrambenog zida dotaknuo, tako da je sve rezultiralo udarcem iz kuta za Osijek. U prvoj minuti sudačke nadoknade mogla je sve riješiti Lokomotiva, međutim Kulenović je tukao preko gola. Kazna za domaće stigla je u trećoj minuti nadoknade. Tada je nakon velike gužve Lončar uspio na kraju spustiti loptu glavom za Topčagića, koji se vješto snašao u kaznenom prostoru i matirao Nevistića. Na taj način Osjećani su ipak praktički u posljednjim sekundama stigli do boda u dvoboju protiv domaćina. Pa je, ali mislim apsolutno zasluženo. Mislim da smo u prvom poluvremenu bili puno bolja momčad koja je imala dobre šanse. S druge strane Lokomotivi nismo puno dozvolili. Praktički iz prvog ulaska u 16-terac smo primili gol i mi smo trenutno u jednoj fazi gdje stvarno smo kažnjeni, minimalna greška i odmah smo kažnjeni, a s druge strane nam jako teško zabiti zgoditak. Na kraju mislim da ovaj 1-1 je realan rezultat i mogu biti zadovoljan kako se moja ekipa ponašala danas na terenu. Pogotovo prvo poluvrijeme, ali i drugo poluvrijeme s igračem manje u zadnjoj minuti zabiti za 1-1 pokazuje veliki karakter ovih momaka. Što se tiče čitave tijeka, čitave utakmice, prvo poluvrijeme Osijek nas je doslovno je dominirao, bio nam jako blizu nama, nismo mogli složiti 2-3 pasa da prođemo kroz te linije, nismo imali kretanje dobro i tu je Osijek dominirao. Drugo poluvrijeme smo znatno bolje ušli u tu utakmicu, zabili smo gol i praktički 45 sekundi do kraja nismo izdržali.